Dobar dan, dragi gledatelji. Ja sam Borna Zvonimir Bosak, a vi gledate još jednu demokraciju. Naša današnja tema se radi o tome kako je i na koji način afera INA utjecala na rejting HDZ-a. Broj na koji nazovete je na našim ekranima 060-577-577, a SMS poruke sa ključnom riječi plavi šaljete na broj 666-555. Napomena odmah na početku emisije, kada nazovete, stišajte svoje TV prijemnike kako bi se bolje čuli. Kao što svaki put napomenem, molim vas bez uvreda, ružnih riječi, jer takve pozive ćemo, nažalost, morati prekidati. Naše linije su spremne za vaše pozive, a dok ih nema, volio bih se osvrnuti na današnju temu. Znači, afere su naštetile rejtingu HDZ-a. Popularnost je manja nego kada su uhićeni članovi vlade, piše Večernji list. Stranke koje su popravile svoj rejting predvodi Domovinski pokret sa 7,22%. Slijede Socijaldemokrati sa 3,32%. Prve isplate povećanih mirovina očito su se pozitivno odrazile i na HSU, kojeg u rujnu potupira 3,9%. Nakon afere otkrivenih u proteklih mjesec dana, među kojima je ona u INI, vladajuća stranka doživjela je značajan pad popularnosti. Rezultati su ispitivanja javnog mijenja Kroelekto. HDZ bi biralo 23,94% ispitanika, 2% boda manje nego u kolovozu. Postotak je koji je niži od onog kakav je HDZ zabilježio u ožujku nakon uhićenja članova vlade. Pad potpore HDZ-u najznačajniji je na sjeveru te istoku Hrvatske. Rujanski rejting SDP-a iznosi 15,1%, a zanimljiv je podatak da je najveći rast SDP zabilježio u zagrebačkoj dionici istraživanja, tamo gdje je nedugo zatim izgubio stranačko vodstvo. Možemo obilježiti neznatan pad u odnosu na kolovoz, te broj 9,74% potpore. Most je, kao i Možemo, u mjesec dana izgubio nekoliko ispitanika. Podupire ga 9,74%. Stranke koje su popravile svoj rejting predvodi Domovinski pokret sa 7,22%. Slijede Socijaldemokrati sa 3,32%, te su prve isplate povećanih mirovina očito su se pozitivno odrazile na HSU, kojeg u rujnu podupire 3,9%. Osim Domovinskom pokretu, HDZ-ov pad pomogao je i suverenistima koji bilježe 2,6%. Iznad 1%-tnog praga još su stranke Centar 1,95%, IDS 1,15% te Radnička fronta sa 1,03%, a blizu praga je Fokus sa 0,92%. Stranku Ključ Hrvatske podupira 0,69%. 90. godina dvije najveće oporbene stranke danas zajedno nemaju 1% potpore. HSS 0,46% i HSLS 0,34%. Tu su još HSP sa 0,23%, Stranka rada i solidarnosti te PGS po 0,11%. Ukupno bi nezavisne liste biralo 1,95% ispitanika, a neodlučnih je 17,64%. Istraživanje je provela agencija 2x1 komunikacije u razdoblju od 12.9. do 23.9. na reprezentativnom uzorku od 1041 ispitanika stratificiranom po administrativnoj podjeli Republike Hrvatske na županije i njihove strukture, te dodatno mjerenom po društvenim i demografskim značajkama uz brojdbenu pogrešku uzorka plus minus 3% prema 95%-tnom stupnju pouzdanosti. Evo, vezano još u spadu, uz temu podrška HDZ-u u slobodnom padu, novo ispitivanje javnog mijenja pokazalo veliki uzlet domoljublja, ali i bolji rejting Socijaldemokrata i SDP-a, piše Dnevno. Pljačka stoljeća u INI dovela je vladajuću stranku do značajnog pada popularnosti. Otkrili su to rezultati ispitivanja javnog mijenja Kroelekto, prema kojima bi HDZ sada biralo 23,94% ispitanika, što je 2%-tna boda manje nego prošlog mjeseca. To je niži postotak i od onog kakav je HDZ zabilježio u ožujku nakon uhićenja članova vlade, a pad potpore HDZ-u najznačajniji je na sjeveru te istoku Hrvatske. SDP je ovaj mjesec na 15,01%, a zanimljiv je podatak da je najveći rast SDP zabilježio u zagrebačkoj dionici istraživanja tamo gdje je nedugo zatim izgubio stranačko vodstvo. Možemo bilježi neznatan pad u odnosu na kolovoz, te je na 9,74% potpore, dok Most podupire 9,74% ispitanika. Stranke koje su značajno popravile svoj rejting su Domovinski pokret sa 7,22%, slijede ih Socijaldemokrati sa 3,32%. Prve isplate povećanih mirovina očito su se pozitivno odrazile i na
Hrvatsku stranku umirovljenika, koju u rujnu podupira 3,9%. Osim Domovinskog pokreta, HDZ-ov pad pomogao je i suverenistima koji bilježe 2,6%. Iznad 1%-tnog praga još su stranke Centar, IDS, Radnička fronta, a blizu praga i Fokus sa 0,92%. Stranku Ključ Hrvatske podupire 0,69% ispitanika. 90. godina dvije najveće oporbene stranke zbog čestog koaliranja s HDZ-om u 21. stoljeću danas zajedno nemaju 1% potpore, HSS i HSLS. Istraživanje je provela agencija 2X1 komunikacije između 12.9. i 23.9. Evo, dame i gospodo, ako imate bilo kakav komentar ili nam želite reći svoje mišljenje kako je afera INA utjecala na rejting HDZ-a, nazovite nas na naš broj telefona koji vidite na svojim malim ekranima 060-577-577 ili nam pošaljite poruku na broj 666-555 sa ključnom riječi plavi. Evo, kaže Slobodna Dalmacija, izabran je novi šef uprave INE, Mađari predložili još dva člana. Evo o kome je riječ. Novi predsjednik uprave INE, koja će naslijediti Sandora Fasimona, kako doznaje Jutarnji list, bit će Peter Ratatic, dok će preostala dva člana uprave koje su predložili Mađari biti Kristijan Pulej i Berislav Gašo. Hrvatska strana prošli tjedan predložila da članovi budu Hrvoje Šimović i Miroslav Skalicki, te Emanuel Kovačić. No Kovačić je naprasno odustao od kandidature, iako ju je prethodno prihvatio, pa je zbog toga odgođena i sjednica nadzornog odbora. Vlada sada treba predložiti novog kandidata, a očekuje se da će on biti predložen do srijede, kada bi se trebala održati sjednica nadzornog odbora INE, na kojoj će biti razriješeno dosadašnjih troje hrvatskih članova koji nisu htjeli podnijeti ostavke. Niko Dalić, Barbara Dorić i Darko Markotić. Time bi sljedeći tjedan trebala biti kompletirana nova uprava INE. Što se tiče mađarskih članova, gospodin Peter dolazi s funkcije glavnog operativnog direktora MOL-a. Diplomirao je na sveučilištu Korvinus u Budimpešti, a karijeru je počeo kao stručnjak za trgovinu plinom i poslovni razvoj u MOL-u. Otkako se pridružio MOL grupi 2007. obnašao je niz rukovodećih funkcija, a ranije je bio član uprave INE. Na tu funkciju bio je imenovan u lipnju 2011. godine. Kristijan Pulej viši je potpredsjednik MOL grupe. Karijeru je započeo 2003. u nizozemskoj inženjerskoj tvrtki sa sjedištem u Budimpešti, a MOL-u se pridružio 2006. godine. Od 2012. do 2016. radio je u Hrvatskoj na različitim pozicijama u INA Investmentu, a 2016. vratio se u MOL grupu i počeo raditi kao voditelj upravljanja projektima grupe. Direktorom MOL grupe Investmenta imenovan je 2017. Berislav Gašo, bivši je ININ kadar, a godinama je u MOL-u izvršni je do predsjednik u upravnom odboru MOL-a. Evo, dame i gospodo, ako imate bilo kakav komentar, zovite nas na broj 060-577-577 i recite nam svoje mišljenje je li HDZ izgubio rejting aferom u INI. A evo sa jedan komentar, da se osvrnemo, komentar Žarka Puhovskog o aferi INI. Oni nisu htjeli ukrasti par desetaka miliona, pa je slučajno došlo do milijarde. Ovo nije politička, nego financijska afera, smatra Žarko Puhovski. Politički analitičar i profesor filozofije Žarko Puhovski komentirao je aferu u INI u Novom danu N1 televizije. Napomenuo je da je sigurno bilo i većih afera u Hrvatskoj od afere u INI, u kojoj je kompanija oštećena za više od milijardu kuna. Agrokor je bio veća afera. Ovo nije politička, nego financijska afera. Oni su htjeli ukrasti par desetaka milijuna, pa je slučajno došlo do milijarde. Ne vidim po čemu bi to bila velika politička afera. Podsjećam je ovo na Britaniju 90-ih. Svi su rekli, dobra je Tačerica, vrijeme je da ode. Sada se to događa s Plenkovićem. Stvara se atmosfera, dosta je njega. Jedan je novinar neki dan napisao da je nemoguće da su ovako mali igrači zamračili toliko novca. On kaže, dajte nam račun na kojem piše Plenković. Takvog računa nema. Stvara se atmosfera koja je zaista teška, teška za njega, teška za HDZ. HDZ ne može bez njega jer ne postoji bez njega, rekao je profesor za N1. Došlo je do potpune inflacije neodgovornosti. Zašto je dopušteno prodavanje plina u ovoj situaciji, u kojoj Hrvatska ima taman dovoljno proizvodnje za potrošnju domaćinstvima? Može biti uvjeta u kojima ne možemo više skladištiti, ali skladišta nisu puna.
Zašto je dopušteno samo Hrvatskoj od svih država u ovom dijelu Europe izvoz drva za ogrjev i peleta? Ni BiH ni Srbija više ne dopuštaju izvoz. Možda su to propisi Europske unije, ali Hrvatska se može pozvati na izvanrednu situaciju. Nema kontrole. Kako čovjek na četvrtoj razini može odlučivati o 150 miliona kuna? Pa Plenković ne može odlučiti o toliko, govori Puhovski. Halo, halo, dobar dan. Halo, jel se čujemo? Evo, neko nam je bio nestrpljiv pa nam je poklopio. Pričekajte samo malo, bit ćete pušteni u eter čim se linija oslobodi. Evo, gospodin Žarko Puhovski osvrnuo se i na popularne mimove, od kojih jedan kaže da smo pustili ovu četvorku da radi još koji mjesec, skupili bismo novac da kupimo INA-u nazad. Da. Pljačka stoljeća ukazuje na stanje u INA-i koje bi trebalo zabrinuti mirovince. Evo, to je možda dobar članak da se podsjetimo jučerašnje teme, to jest teme od petka, kako penzioneri mogu preživjeti zimu. Afera pokazuje veliki problem s korporativnim upravljanjem, smatraju financijaši. Pljačka stoljeća, kako je afera s prodajom plina privatnim tvrtkama povezanim sa Damirom Škugorom, tituliranim u medijima, pokazuje ozbiljan problem s korporativnim upravljanjem u našoj najvećoj naftnoj kompaniji. Halo, halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, gospođo. Otkud nas zovete? Jel bi mogla stupiti sa... Dobar dan. Dobar dan, čujemo se. Samo morate stišati do kraja svoj TV i slušati nas u slušalicu. Evo stišala sam. Evo, sad biste trebali čuti. Otkud nas zovete, gospođo? Čujemo. Malo se slabije čujemo. Ja vas čujem normalno, a vi mene? Pa sad vas čujem malo bolje. Okay, evo. Ja bi vam imala jedno pitanje, a za ovo što imate temu ne znam šta da vam rečem. Recite, gospođo. Ja bi vas molila, da li bi vi meni možda mogli nekako stupiti pod televizije u kojem se nalazi? Ne, gospođo, nismo mi tu da odgovaramo na pitanja. Mi smo tu da vas pitamo vaše mišljenje o današnjoj temi. Ali imate šta reći vezano uz današnju temu? Pa nemam ništa šta da vam velim. O tim sve je već rečeno i sve to je. Ali ne bi mogla dobiti od vas u kojoj ulici vi radite. Z1. To sve imate na internetu, te informacije. Nemam, hvala vam lijepa na pozivu. Žao mi je, nemam interneta, zato vas zovem. Imamo samo običan telefon. Onda možete informacije nazvat pa njih pitat. Hvala vam lijepa. Doviđenja. Halo, halo. Evo, neko nam je opet bio nestrpljiv. Evo, da se mi vratimo na problem sa korporativnim upravljanjem. Pljačka stoljeća, kako je afera s prodajom plina privatnim tvrtkama povezanim sa Damirom Škugorom titulirana u medijima, pokazuje ozbiljan problem s korporativnim upravljanjem u našoj najvećoj naftnoj kompaniji, ističu predstavnici financijske industrije. Uhićenje skupine na čelu s direktorom... Halo, dobar dan, imamo poziv. Halo, halo, dobar dan, jel se čujemo? Halo. Lijep pozdrav želim. Zanimalo bi me samo zašto vi novinari, na primjer, ne zovete gospodina novinara Domagoja Margetića ili gospodina Sulejmana Tobakovića koji se bave konkretno sa problemom korupcije i sa problemima, imaju antikorupcijsku ligu i tako dalje, koji su razotkrili razne afere, pogotovo u privatizaciji, u pljački i privatizaciji, a vi komentirate tu neke blesave milijarde. Mislim, opljačkane su tvornice, opljačkana je cijela država. I vi sad tu pričate o nekim bezveznim milijardama. Mislim, ljudi su bez posla, ljudi nema, mladi ljudi ne... ja sutra idem za nje. Mislim, ja ne znam kakve su ovo bedastoće. Znači, zovite gospodina Sulejmana Tabakovića, nikoga ne zove, svi ga cenzuriraju, i zovite gospodina Domagoja Margetića, koje napadaju mafijaši, kriminalci, znate sve iz kojeg grada i radi čega. Znači, ovo tu je
bespredmetno. Možete vi tu sad pričati do sutra o ovakvim stvarima. Mislim, to je lijepo za slušat sve, je zanimljivo, atraktivno i tako dalje. Ali daj pozovite nekoga konkretnog u studio, napravite emisiju sa nekim gospodinom da bude gledana i da se to prenosi. A ne da mi to moramo gledati na YouTube-u, na podcastu. Osvijestite starije ljude koji su, moram tako reći, ali zadrti, da je država opljačkana od strane domoljuba. I to je to, ništa drugo. Evo, hvala vam puno. Hvala vam na sugestiji. Evo, možda u budućnosti budemo imali nekog gosta koji će vas zadovoljiti. Hvala vam lijepa i ugodan dan. Evo, gospodin je rekao svoje mišljenje. Možda u nekoj budućnosti budemo imali zanimljivog nekog sugovornika, pa će nam se gospodin opet javiti. Evo, ININOM dionicom, jučer na burzi, zaključeno do 14.30 sati, uopće nije trgovano, što zapravo i nije neko iznenađenje. Naime, zbog vlasničke strukture gdje više od 49% dionica drži mađarski MOL, a 44,8% hrvatska država, slobodnih dionica je vrlo malo. Malih dioničara može se nabrojati na prste jer je glavnina građana koji su sudjelovali u Narodnom IPO u 2006. godine dionice prodala 2010. domaćim mirovinskim fondovima. Obavezni mirovinski fondovi drže nekih 4% udjela u INI, a najveći dioničar među njima je AZ Found kategorije B sa 2,28%. Iako je INA najvrijednija kompanija na Zagrebačkoj burzi, tržišna kapitalizacija iznosi 35 milijardi kuna. Njezinom dionicom rijetko se trguje. Posljednja transakcija zabilježena je 26. kolovoza kada su dvije transakcije protrgovane tri dionice. Iako na burzi vlada zatišje, financijaši u neslužbenom razgovoru, jer nitko ne želi istupati dok se odvija istraga, ističu kako bi dioničari, a to su prije svega domaći mirovinski fondovi, trebali biti zabrinuti stanjem u kompaniji. Iako je navodno počinjena šteta od milijardu kuna, ovo nije ni izbliza afera one težine koju ima Agrokor, zbog čega se ozbiljno zaljuljalo cijelo tržište kapitala. Međutim, cijela priča ukazuje na ozbiljne probleme u INI, kazao nam je jedan financijaš koji želi ostati anoniman. Naime, sama činjenica da je izvlačenje novca iz kompanije kroz ugovaranje vrlo niskih cijena za skupinu tvrtki primijećeno tek nakon što su banke alarmirale Ured za sprječavanje pranja novca zbog sumnjivih uplata na račun Škugorovog oca Dane. Inače, umirovljenog odvjetnika upravo je skandalozna, smatraju na tržištu kapitala. Iz krugova mirovinskih fondova također nisu raspoloženi za službene izjave, no u neslužbenom razgovoru ističu kako na nadzor poslovanja nisu mogli utjecati jer njihovog predstavnika nema u nadzornom odboru. Malo toga smo mogli učiniti po pitanju poboljšanja korporativnog upravljanja dok vladaju ovakvi odnosi između dva najveća dioničara, MOL-a i države. Međutim, mi smo ulaganje u INU uvijek gledali kao na zlatni udjel koji bi jednog dana mogao imati presudan utjecaj, kazao nam je predstavnik jednog društva za upravljanje mirovinskim fondovima. Dodaje kako ova afera neće imati utjecaja na njihov investicijski stav prema INI. Financijaši smatraju da afera neće imati posrednog negativnog utjecaja na cijelo dioničko tržište. Ipak, jučer oko 14.30 sati domaće dioničko mjerilo Crobex bilo je u minusu 1%, što se može pripisati utjecaju stranih burzi koje su se isto crvenile. Evo, dame i gospodo, ako imate bilo kakav komentar ili nešto za reći, slobodno nas nazovite ili pošaljite SMS poruku. Gospodin koji nas je zadnje nazvao imao je konstruktivan prijedlog da dovedemo nekog gosta, nekoga ko nam može reći nešto konkretno. Za sada još nismo imali takve planove, ali toga će biti. Evo, iz vlade kažu da su najoštrije odbacili i zlonamjernim laganjem nazvali pisanje Nacionala da je premijer Andrej Plenković naredio izvoz nafte iz Hrvatske u Mađarsku, ističući da vlada ni ne može izravno odlučivati o naftnom poslovanju INE, već se radi o odlukama upravljačkih tijela. Najoštrije odbacujemo današnje napise iz tjednika Nacional u kojem se kontinuirano iz broja u broj koristeći nepouzdane izvore zlonamjerno laže. Ovaj put da je premijer Plenković naredio izvoz nafte iz Hrvatske u Mađarsku, poručili su utorak iz vlade na upit HINA-e o pisanju Nacionala. O samom memorandumu u razumijevanju između INA-e i ANAF-a više puta u javnosti govorio ministar Tomislav Ćorić tjekom svog mandata, dodali su. Tjednik piše o izdaji strateških energetskih interesa Hrvatske države, u čijem je središtu izravno premijer Plenković,
koji je, kako se navodi, osobno početkom kolovoza 2018. na tajnom sastanku u svom kabinetu zapovjedio tadašnjem ministru energetike Tomislavu Ćoriću da provede u djelo zatvaranje INA-ine rafinerije nafte u Sisku te da omogući izvoz hrvatske nafte na preradu u Mađarsku. Nacional dodaje da im je to krajem prošlog tjedna otkrio izvor koji o tom sastanku ima neposredna saznanja te ih je spreman posvjedočiti na sudu. Također navodi da su na tom tajnom sastanku bili tadašnji šef JANAF-a Dragan Kovačević te tadašnja zamjenica predstojnika ureda premijera Tena Mišetić. Vlada ni ne može izravno utjecati o naftnom poslovanju INA-e, već se radi o odlukama upravljačkih tijela kompanije. A ističemo da se radi o upravljačkom modelu koji je ova vlada kao drugi najveći dioničar INA-e naslijedila i zatekla, poručuju iz Banskih dvora. Naglašavaju da je vlada uložila značajne napore kako bi se unaprijedilo i ojačalo rafinerijsko poslovanje INA-e, posebice inzistirajući na modernizaciju riječke rafinerije kroz provedbu projekta obrade teških ostataka, čiji ukupan iznos investicije iznosi oko 4 milijarde kuna. Početak rada moderniziranog postrojenja očekuje se početkom 2024. i time će Hrvatska u ovom razdoblju energetske krize znatno ojačati svoju poziciju na energetskoj karti Europe, ističu iz vlade. Alo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Otkud nam zovete? Iz Zagreba. Pozdrav Zagrebu, evo, izvolite. Ja mislim da tu u principu neće biti nikakvih pomaka na bolje dok se za takve nekakve ono što su, ne znam ko je to bio predlagao, to ne stavi u status nekakve nacionalne izdaje i nekakvih znači ogromnih sankcija. Znači vi konkretno u Njemačkoj, ako nekako kao mali poduzetnik napravite nekakav prekršaj, vi dobijete kaznu znači morate platiti, vratiti novce koliko sam dokazao da je ukradeno, morate platiti kaznu od 100.000 eura i mislim da idete u zatvor. Prema tome, znači kad bi se svim tim ljudima koji su konfiscirali kompletna imovina, onda bi se rijetko ko usudio nešto tako raditi. I dokle god ne postoji u zakonu takva neka klauzula po kojem bi se moglo znači te kazne što jesu, to je upozorenje za buduće moguće prevarante koji jesu. Ovako će doći jedna vlast, druga vlast. Znači SDP je bio na vlasti ne znam koliko je bio, 5 godina. Što nisu donijeli. Što će toga kao nikakav, praktički to je status nekakve nacionalne izdaje, razumijete? Znači mogli su to izglasati u Saboru, imali su vlast, imali su većinu u Saboru, nisu izglasali. HDZ je sad tu na vlasti, isto mogu izglasati. Ništa se ne izglasa. Ja mislim da je samo jedini spas nama da nas više pritisne Europa, jer mi sami očito ne znamo način na koji možemo riješiti korupciju. Jer tu niko ništa za ono odgovara. Koliko je Sanader vratio para? Koliko je Vidošević vratio para? Jel vratio pare? Da. Zumijete? Mislim da to, naše mišljenje da to potiče sve možda toga neizlaženja na izbore. Ali nije to rješenje, nije to rješenje. Treba ove, ne znam kako da ih nazovem lijepim imenom, znači poanta demokracije, imam familiju koja živi po Europi već od 70. godina, znači šta su oni meni rekli? Poanta je da se bilo koja kako politička opcija, da se vama sviđala ili ne sviđala, da se svaka politička opcija, ne znam, bude jedan, dva ciklusa, možda 5 godina, ne znam, 7 godina na vlasti, da ih se mijenja, jer se oni svi povežu. Svačete, nije ništa SDP bolji od HDZ-a, razumijete? Da. To je sve ista priča, samo drugi predznak. Zato plus ili minus, crveno, plavo, zeleno, ljubičasto, naranđasto, to je sve ista priča. Znači, treba ih redovito mijenjati, treba kod zmazanih veših treba mijenjati. Sve. A druga stvar, treba sankcionirati te stvari. Jer te stvari su, svačete, znači, to će direktno utjecati ta afera sa plinom, znači na cijenu energenata, cijenu plina, svega. Ako će to platiti, to će si platiti. Znači ne postoji sankcije za to. Problem je tom što nema sankcija. Razumijete? Zašto nijedan novinar konkretno to nije istražio koliko novaca je vratio Sanader u državni proračun? Ili Vidošević, ili ne znam koji su još bili takvi slični igrači, ne? Razumijete? U tome stvar. Znači, mi sad možemo donesti nekakvu priču o tome, halabuku, sad on je sad na stupu srama, ovo ono, koliko novaca on vratio? Znači, da ste vi kao ja, bilo ko drugi osoba koja nešto ukrade, vama će taj čovjek reći, gle,
ukrasti mi, ne znam, 1000, vrati mi 1000. Pa ne može neko ukrast, njega se nađe, da je, sa, što bi se reklo, sa rukama u pekmezu, i šta, ko, pa on će svaka budala ići krast. Onda ko, ko pošten će ići raditi? Dok se nekog razumije? Ne kazni, da. Da, jer, ali, ali u zakonu ne postoji. Ne postoje sankcije za takve nekakve, pa to je nacionalna izdaja. Razumijete, pa ja mislim da bi se to bilo koje države, u Engleskoj, u Njemačkoj, u Francuskoj, svačite da, da neko njihov ovoga nacionalnu nekakvu naftnu industriju, bilo kakvu industriju koja je jako bitna, napravi takvu prevaru. Pa te iste sekunde tebi u progon dobio i dobio takve kazne da, ne, da, da se ne bi uporavio sljedećih 20 godina. Bi si svako stavio još tri koliko vrata. Da, evo imam ja dosta prijatelja što su isto vani u inozemstvu. Kod njih se to gleda dosta drukčije nego kod nas. Oni to dosta osobno shvaćaju jer shvaćaju da zapravo kradu jedni od drugih ako se nešto tako dogodi. Točno tako. Evo, to sad ste pravu stvar rekli. E to nije ukrali su od nekoga, od svemira, od ne znam, od nekoga. Nego smo ukrali svima nama. Znači svima nama, imate ljudi, ima 90%, ne znam koliko ima poštenih ljudi, znači to je džepova, svi pošteni ljudi su uzeti ti novci. Razumijete? I onda onaj, ovoga, onaj, onaj lik, onaj njegov otac, ne, kaže da su novinari lešinari. On je, znači, ja se ne mogu, ja se to ne mogu uopće predočiti. Znači, lik, njemu je, njegov sin, ocu je svojom platio 500 milijuna kuna. Gdje će on te novce potrošiti? Gdje će on to potrošiti? Na što? Na zlatni WC papir, ne razumijem. Znači, ljudska pohlepa nema granice. Da. To je problem, ali za, za, dok, dok se to ne sankcionira, to će opet neki novi drugi bit. Znači, SDP, HDZ, HNS, ne znam, koji god politička stranka će biti. Svaki će htjeti malo istošiti. Ne? Da. Ali znači, ali stvar je tome što mi svi pričamo HDZ ovo, HDZ ono. Zašto nije SDP kad je bio 5 godina na vlasti donio nekakav zakon u tom smislu? Zbog čega? Šta ih je sprečavalo? Imali su većinu u saboru, mogli su svi dići ruke, sankcionirat ćemo te koji su maznali novce i doviđenja. Ništa. Ništa se nije desilo. A to vjerojatno nije nikom u interesu da se takav zakon donese. E, bravo. To je to, točno tako, da. Jer, jer može će biti njegov, pa onda, ako je moj, pa onda može, on i može ukrasne. Svačate, mislim, pa ne možemo tako gledati. Lopov, je moj ili njegov? Lopov je lopov. I lopov mora biti u zatvoru, no mora dobiti kaznu. Da, i zašto ste rekli, to je ključna stvar. Ljudi se moraju osvijestiti da je to svima nam ukradeno iz džepa. Ne, ne nekome, nekom svemiru, ne znam, nekome. To su naši novci, naš budžet. Da. Ok, ništa, hvala puno. Hvala vama puno, gospodine, na pozivu i nazovite nas opet. Evo, gospodin je lijepo obrazložio svoje mišljenje. Ako ima još neko od vas bilo šta za nadodati ili reći nešto svoje, telefon je 060-577-577, vidite ga na svojim ekranima, nazovite nas. A evo da se mi malo dotaknemo te... Evo, imamo novi poziv, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, gospodine, stišajte TV do kraja. Točno sam 6 minuta čekao dok se vi prije ovoga sad zadnjeg gospodina što se javio. Dok se vi čitali, a vi se nećete javiti. Pa ne znam zašto 6 minuta da čekam, vi čitate tako što je rekao. Ja se stvarno ispričavam, ako je tako, onda je došlo do neke greške, jer inače ako je... Nije do greške, već su to naša posla kao sa Inom. Ona je tamo drži i sad možda 20 njih tamo kucaj minute. Naša posla kao i sa Inom. Vi ste čitali šta je sve gospodin Puhovski, Žarko, govorio, a ja 6 minuta čekam na kućnom telefonu. I je tamo u režiji kad vidi ovaj broj, onda sabotira. Neće da javi. Neće, naša posla, ja sam vas prepoznao po glasu, vi ste nas već zvali, vjerujte. Neka se me, drago me da ste prepoznali, ali naša posla ne može Hrvata da neće nešto zbrljati. Ova. Također, prošli tjedan... Počela vaša emisija, rekli se da na YouTube samo ste stavili od ponedeljka. Zašto ne stavite sve emisije, svih 5 od prošlog tjedna? Pa vas zamolio da ako eto, hoćete, eto, ja, mislim, da stavite i ostale emisije na YouTube. Ne treba sad skrivati šta narod rekne, ne krekne, neke čuje. Gospodine, gospodine, evo do večeras će biti od cijelog prošlog tjedna i od danas stavljena. Imali smo nekih tehničkih problema.
Onda vam puno hvala ako će tako biti, vjerujem vam. Evo, ali sad ste nas bar našli na YouTube-u, tako da znate di će biti emisije, je li tako? Našao sam samo od prošlog ponedjeljka, ostale 4 emisije nemaju. Dobro, bitno da imate profil, bitno da imate taj profil i da možete sada za ubuduće naći svaki put emisiju. Da, da. Večeras će biti sve. I kad zovnem s kućnog, javite se, ajde malo je kao jeftinije, nemojte to raditi. I mislim, joj, 6 minuta neće da se javite. Hvala vam puno, gospodine. Hvala vam na tome što ste nam rekli za taj problem. Nismo znali, imali smo tehničku poteškoću. Ja se ispričavam, evo, još jednom. Halo, dobar dan. Svaki dan. Dobar dan, gospodine, otkud nas zovete? Ja? A samo stišajte vaš TV uređaj i slušajte me u slušalicu i onda ćete me čuti puno bolje. Čujem na tebe. Ja vas malo slabije čujem. Kako ste? Alo? Kako ste? Halo. Evo, čujemo se. Ja sam dobro, gospodine, a vi? Ja još bolje. Čekam vas 10 minuta, a neko ove 6. A evo, imali smo prije toga 2 poziva, pa je bar opravdano. A kaže gospodin da ja nisam bio u pozivu kada je on zvao, pa onda ne znamo šta je bilo. A dobro, uglavnom da trošimo svoje impulse i tako dalje. Izvolite. A izvoliš, ajde bok. A, hvala vam lijepa. Evo, gospodin je rekao šta je imao. A vi nas nazovite, recite nam svoje mišljenje ukoliko ga imate. Vezano uz aferu INU i je li naštetila rejtingu HDZ-a u Hrvatskoj. A u proteklih 30 godina u Hrvatskoj je otkriveno na desetke manjih i većih afera u kojima su padali ministri, bivši premijeri, predsjednički kandidati. Međutim, afera INA kroz nezakonitu preprodaju plina afera je svih afera u Hrvatskoj. O tome govori i podatak da je kroz nezakonitu preprodaju plina INA oštećena za najmanje 1 milijardu kuna. Halo. Halo. Dobar dan, jel se čujemo? E, čujemo. Evo, otkud nas zovete? Iz Zagreba vas zove vezano na ovu temu, a općenito vaš stav prema gledalcima. Gledajte, nemate morala, kao prvo vi niste tu u redu zato što naplaćivate 1 minutu 5 kuna, a inače svi plaćamo tu državnu televiziju. Razumijete, i zato ste prevaranti jedni obični i ništa drugo. Mi nismo državna televizija, gospodine. A kakva televizija? Ja gledam tu televiziju zato što sam ju platio HRT-u. Pa HRT nema veze s nama. Evo, hvala lijepa gospodinu na pozivu, rekao svoje mišljenje. Halo, dobar dan. Konačno sam vas dobila, već sam zvala evo već 3. put. E, dobar dan, gospođo. Dobar dan, sunce moje. Čujte, prošli tjedan su mi pomogli vaš kolega i to zbog ovog što sam morala ići u Tvrtkovu. Aha, recite. A sad imam opet jednu molbu. Jel mi možete nešto pomoći? Ne bi trebao, gospođo, inače jer nismo mi tu informacije, mi pričamo o aktualnoj temi. Znam, ali to se radi o INI i plinari. Ja ne znam, čujte, ja sad grijem na plin. Recite. A gdje ja sad moram ići, gdje ja se moram kome obratiti da mogu ili prenijeti iz plinare u HEP? Ne bi vam stvarno znao tu informaciju, najbolje vam je da pitate tamo gdje plaćate računa. Aha, u plinari. Pa ne znam gdje plaćate račune, u pošti, u banci? Da, pa svugdje sam plaćala, najviše u Tisku. Eto, pitajte njih tamo, oni će vam moći pomoći, ja stvarno nemam pristup tim informacijama. Aha. Jel imate možda šta reći o našoj današnjoj temi? Ne znam, čujte, ja sam HDZ-ovka već godinama. Ja HDZ zapravo sam voljela do sad i uvijek sam glasala za njih. Nama u penzionerima nikad niko prije Plenkovića nije dao ni lipe 15 godina, ni lipe jedne nisu dali
povišicu na penzije i to. A sad ipak je HDZ nam dao. A šta mislite, kako, je li ova afera koja im se dogodila sa INOM, hoće li utjecati na njihove izbore, rezultate izbora? Svakako da hoće. Svakako da hoće. Ali velim vam, ja nemam opet kažem, niko nam nije dao prije na mirovine nikakvu povišicu i ništa. A Plenković nam ipak pomaže i daje. Šta bi sad ja... A koliko, gospođo, ste vi dobili veću mirovinu, ako se smije znati, od Plenkovića? Pa svaka tri mjeseca, sad sam zadnji put dobila 90 kuna. Pa moramo biti skromni. Meni puno ne treba i živim sama, mirovina mi je 2600. I sad kad dobijem ovaj dodatak, ne znam koliko će biti, koliko bude. Hvala vam, gospođo, evo što ste podijelili s nama svoje mišljenje. A ne znam kad će biti ti izbori, Milo. A ko zna, možda budu i prije vremena. Aha. Ne znam, ja ću još odlučiti za kog ću glasat. Stvarno, Plenković kakav je. Pa nije on kriv što su ovi opljačkali toliki novac. Svi da taj novac vrate, bilo bi nam svima bolje. A naravno, gospođo, bilo bi, da. Eto, a živi bili pa vidjeli. Da, tako je. Hvala vam lijepa na vašem pozivu. Molim lijepo, doviđenja. Ugodan dan, doviđenja. Evo, gospođa je htjela saznati informaciju. Usput nam je rekla svoje mišljenje da je već dugogodišnji glasač HDZ-a. A ako vi imate nešto za nadodat, telefon vam je na vašim malim ekranima 060-577-577. Dakle, prema podacima Ureda za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta USKOK, protuzakonita zarada Damira Škugora, koji je prvo okrivljeni, i njegova oca Dane Škugora iznosi 482 miliona kuna, ili u prijevodu na eure 64,2 miliona eura, dok je Goran Husić profitirao za 92 miliona kuna ili 12,2 miliona eura, Josip Šurjak za 68,9 miliona kuna ili 9,1 miliona eura, a na račun njihove tvrtke OMS ulaganje ostalo je još 204 miliona kuna ili 27 miliona eura protuzakonito ostvarene dobiti. U pojašnjenju USKOK-a navodi kako su okrivljeni nezakonitu zaradu ostvarili temeljem sklopljenog ugovora sa INOM, odnosno Plinarom Istočna Slavonija, koja ima sjedište u Vinkovcima, preko koje je tvrtka OMS Ulaganje kupovala plin od INE po fiksnoj cijeni od 19,46 eura po megawatt satu, dok je potom plin prodavala na tržištu jednoj tvrtki u inozemstvu po cijeni i do 210 eura po megawatt satu. O kakvim imenima se radi, govorio je podatak da je Damir Škugor jedan od direktora u INI i Šurjak je predsjednik Hrvatske odvjetničke komore, a Husić suvlasnik Šurjakove tvrtke. Na račun Dane Škugora, oca Damira Škugora, pronađeno je oko 500 miliona kuna, što je bio povod da se krene u istragu. Ono što treba dalje istražiti jeste da se ovakav način poslovanja odvijao najmanje 2 godine i da sve to nije primijetio nitko od direktora u INI, članova uprave, revizija unutarnje i vanjske, resornog ministarstva. Mnogi kažu da u slučaju da su osumnjičeni zadržali novac kod kuće, niko ne bi ni primijetio krađu od milijardu kuna. Alarm je upalio netko od službenika u banci koji je primijetio neuobičajeno visoku uplatu na računu Dane Škugora. Više banaka izvijestilo naš ured o sumnjivim transakcijama kroz određeni vremenski period, ovisno o tome kakav je bio modalitet obavljanja transakcija pojedinih predmetnih osoba u pojedinim bankama. Ovaj slučaj nije trajao toliko dugo i on je osim aktivnosti ureda tražio i ustupanje tijela kaznenog progona. Halo, halo, dobar dan, imamo poziv. Dobar dan. Dobar dan, gospođo, otkud nas zovete? Ne znam, ja sam u studiju gdje je Demo Croatia. Jeste, gospođo, u studiju ste. Pa vidim da ovaj gospodin nešto drugo priča, nije u vezi sa ovim, sa ovom temom. Dobro, recite.
Pa htio sam samo da reknem ovo, već sam tri puta danas probao iz Njemačke, zovem iz Minhena. Htio sam da kažem samo što se tiče ove afere od INE. Tu nema ništa, tu se ništa neće dogoditi. HDZ i Biro, HDZ će i dalje podržati, u stvar promijenit će druge, ali će isto dalje ići. Što znači nema ništa. Jedan je gospodin rekao kad bi bio zakon da se kažnjavaju ti ljudi, onda bi tu nešto bilo, ali to nemamo. Ali ja sam htio još nešto da se obratim od petka, nisam dobio nikoga od vas, pa sam htio da komentiram na jednu temu, na odgovor da dam ovom jednom branitelju i to ako je to moguće. Može li to? Gospodine, samo nam recite o kojoj temi se radi. Radilo je se o temi isto tako, o ne, da li će, šta ja znam, sa HDZ-om i ovo i ono, sad ne sjećam se točno kakva je tema bila, ali je javio se jedan branitelj, pa bi mu želio odgovoriti na pitanje. Recite. Pa on je, psovo je nešto tamo kako ljudi se žali na HDZ, on je dobro, on ima dobro i njemu je dobar HDZ, njemu je dobar ova vlada i to sve skupa da ta vlada nije korumpirana, ali ja ću mu reći ovo. Ako sluša, bilo bi mi drago. U Hrvatskoj postoje dve vrste branitelja. Jedni koji su se borili za Hrvatsku, za ovu današnju Hrvatsku, a jedni koji su kupili privilegijske papire tako da primaju mirovnu. A ja bi se ovom gospodinu, ja ne znam u koju on grupu pada, ako je se zaista borio za ovu državu, skidam mu kapu dole i od srca mu čestitam. Ali ako je kupio papire na ražanj, bi ga stavio. Dobro, moramo se suzdržati takvih komentara, ali hvala dobro, vam. U redu, slučaju. Ali mislim, osudio bi ga na svaku najveću kaznu ako je kupio papira. Ako nije kupio, svaka mu čas i to. Htio bi još nešto da kažem. Recite nam ako imate možda nešto vezano uz današnju temu. Da, to sam već rekao. To je u vezi ove afere INA. Tako je. U toj aferi nema ništa, se neće desiti. Zašto vi to mislite? Pa neće se desiti zbog toga što će one ove izbaciti koji su bili u predsjedništvu tom, koji su to napravili, a druge će staviti i on će raditi po svome kao i prije i do sada. Ko što su radili i do ovdje. Dok se to ne riješi jednog dana da oni dobiju kazne kakve to pripada, dok se to sudstvo ne promijeni, da nema više korupcije u sudstvu, jedini što ja mogu kazati, što sam vidio, jedini gospodin Dobrović je dobar sudija, ono sve treba zamijeniti od kuma Šeparovića, od kuma Šeksova i Šeparovića i sve ostalo to treba smijeniti i staviti ljude koji hoće da rade za Hrvatsku. Mi ne trebamo lopove, mi trebamo poštene sudije koje će raditi svoj posao i kažnjavati ljude koji su zaradili kaznu. Što se tiče Zekanovića, njemu ne bi dozvolio uopšte pristup da prođe pokraj sabora, a kamol da uđe u sabor. Samo lupa bljuvotne neke. Želio bi za oporbu da kaže, da bi zamolio bi, ako je moguće, da se ikako ujedini i da krenu rad nešto za Hrvatsku. A ne onako pojedinačno, nemaju nikakve mogućnosti da bilo šta naprave. On se moraju ujediniti i ako to ne čine, onda su isti kao i HDZ-ovci. Jer ne mogu ništa napraviti, a dozvoljavaju ovima da rade i dalje što su radili do sada. Eto, ja bi toliko bio, ne bi sada više ništa komentirao, to je sve od mene. Hvala vam gospodine, pozdrav Njemačkoj, javite nam se opet. Evo, gospodin je prokomentirao i uspio prokomentirati temu od prošlog tjedna i malo nam je komentirao današnju temu. Hvala vam na tome. A vi nas slobodno nazovite ako imate bilo kakav komentar. A mi da se vratimo, znači, o tome kako je više banaka izvijestilo ured USKOK-a o sumnjivim transakcijama kroz određeni vremenski period, ovisno o tome kakav je bio modalitet obavljanja transakcija pojedinih predmetnih osoba u pojedinim bankama. Ovaj slučaj nije trajao toliko dugo i on je osim aktivnosti ureda tražio i postupanje tijela kaznenog progona. To se relativno brzo izanaliziralo i izrealiziralo, rekao predstavnik ureda za sprječavanje pranja novca Ante Biluš.
Ovako velika afera sa toliko zabrančenog novca izaziva zgražanje na sve strane. Jedan od onih koji je tužan poslije svega, ali kako sam kaže ne i iznenađen, bivši je direktor INE Davor Štern, koji je ovoj tvrtki radio i druge poslove. Bio je član nadzornog odbora, te kaže kako je odlaskom s tog mjesta zajedno s ostalim članovima ostavio napisane preporuke što i kako treba činiti da INA kao tvrtka bude zaštićenija. Ali da očigledno to nitko nije niti pogledao, a kamoli barem nešto primijetio. Po riječima Šterna, poslije ovakve afere predsjednik uprave je taj koji je trebao preuzeti odgovornost. Ali on to nije učinio, nego su elegantno oprali ruke, optužili Škugora, pri čemu nisu vidjeli nikakvu svoju odgovornost. Činjenica je da način donošenja odluka nije adekvatan, te smo mi prije 10 godina vodili bitku da se više ljudi uključi u pregledavanje i odobravanje ugovora. Došlo se do situacije da izvršni direktor ima veće ovlasti od članova uprave. Ova afera pokazuje i da je unutarnja kontrola u INI slaba, jer ovakvi ugovori su morali doći do izvršnih direktora i uprave. Ovakva afera s tolikim novcima koji su uzeti nešto užasno. Osobno, kada sve vidim, iznenadilo bi me da u INI nemaju još takvih sličnih ugovora, rekao je Štern. Među onima koji su reagirali na aferu u INI je i Dražen Orešćanin, koji je član upravnog odbora Glasa poduzetnika, koji je na svom Facebook profilu napisao objavu koju je naslovio Vlada nakon krađe u INI mora pasti. Prema njegovim riječima, to bi se dogodilo u svakoj normalnoj državi, te da se ova afera ne pokazuje samo kao nemar prema javnoj imovini i nefunkcioniranje sustava financijske kontrole i nadzora, nego je očito da se pljačka ovih razmjera ne može događati bez političke podrške sa najviše razine. Maltretiranje poduzetnika inspekcijama, kaznama, deseterostrukim cijenama energenata, suludom birokracijom s jedne strane, a krađa čega god se stigne u javnom sektoru s druge strane, pitanje je trenutka kada će netko iz lanca u ovoj zadnjoj pljački propjevati ili kada će novinari iskopati poveznicu prema zločinačkoj organizaciji i crnim fondovima. Prema ovoj ekipi, Čača Ivo Sanader izgleda kao sitan džepar, a Tomislav Karamarko kao uzoran domoljub. Svatko tko nakon toga u Saboru digne ruku kojom bi podržavao ovakvu vladu je veleizdajnik. Dolazi doba kada će štakori napuštati brod. Gledajte što će reći i napraviti Njonjo, on je indikator u kojem smjeru će krenuti frka, napisao je Orešćanin. Na svom Twitter nalogu aferu je komentirala i bivša premijerka Jadranka Kosor. Ovo novo pljačkanje INE zahtijevalo bi izvanredne reakcije političara, makar oporbenih. Izvanredna sjednica Sabora možda, ali oni polako i lijeno. Lito je još mala. Pljačkaši INE izvedeni iz vila, starci na Baniji ostaju i treću zimu u stračarama i kontejnerima. I za svega isti. Ovakvu priliku za prozivanje vladajuće Hrvatske demokratske zajednice nisu propustili niti stranaka oporbe koje prije svega optužuju HDZ, ukazujući kako su svi ključni ljudi u aferi članova te stranke. Ističu i kako se HDZ-u mijenjaju ljudi, ali da navike i način rada ostaju isti, što se i sada vidi. Iz platforme Možemo, koja je na vlasti u Zagrebu, poručili su da osim smjene vlasti, Hrvatska treba i potpunu promjenu načina upravljanja energetskim sektorom. Možemo je Saboru i vladi uputio svoje zahtjeve, pa tako od Sabora traži da se održi izvanredna sjednica upravljanju energetskim sektorom i energetskom krizom, a od vlade da odmah proglasi energetsku krizu i izvanredno stanje, te prezentira stanje opskrbljenosti plinom, količine proizvedene električne energije, rizike u nabavci plina i nafte, kao i projekcije nabavnih cijena tih energenata. Od vlade traži i da predstavi rješenja za pomoć javnim ustanovama u nabavci i smanjivanju troškova kupovine energenata, kao i mjere za pomoć gospodarstvu. Predsjednik Domovinskog pokreta Ivan Penava ukazao je na niz afera ministra u vladi Andreja Plenkovića, te zatražio da podnesu ostavku i raspišu se novi izbori. U isto vrijeme iz Mosta poručuju kako je nemoguće da je jednu ovako veliku aferu provelo svega 5 osoba, te da tu mora biti još ljudi koji su bili uključeni u posao. Predsjednik SDP-a Peđa Grbin ustvrdio kako je najnovija afera u INI jedna od najvećih pljački u povijesti Hrvatske. Na čelu te priče je HDZ-ova osobna i sad jedna ironija. Na čelu nadzornog odbora INE je osoba koja na čelu suda časti HDZ-a. Pred nosom nije vidio da mu se krade milijarda kuna. Ono što znamo je da su HDZ-ovci iz Plenkovićevog kruga poslani u INU da vide što se tamo događa i nisu primijetili krađu. Najvažnije pitanje je da li na sustav upravljanja državnim poduzećima funkcionira na dobar način i odmah možemo reći da ne. Koji je način da se ovo spriječi? Država bez HDZ-a.
što su radili uprava i nadzorni odbor. Očito ništa, jer niz godina ne primjećuju da im se u firmi koja im je povjerena na čuvanje događa pljačka. Zašto se nije reagiralo? Ovo je odgovornost Andreja Plenkovića, ekipe koju je postavio u INU i HDZ-ove klike, rekao je Grbin. Poslije svega, mnogi su mišljenja kako će brzo naslijediti nove informacije oko ove mega afere, te da sve ovo što se saznalo do sada nije kraj, nego samo vrh ledenog brijega. Podsjećaju na brojne afere koje su potresle INU proteklih godina, te zazivaju provođenje neovisne vanjske revizije ili angažiranje energetskih forenzičara koji bi mogli utvrditi tokove novca. Odmah po upućivanju brojnih optužbi iz reda oporbe reagirali su i brojni članovi HDZ-a, koji govore kako su i ova uhićenja dokaz da sustav funkcionira i koji ne vide nikakvu odgovornost članova svoje stranke koji vode INU ili su među uhićenicima. Poslije više od 48 sati kako se afera pojavila, u medijima prokomentirao je i Andrej Plenković. Premijer je čestitao svima koji su sudjelovali u razotkrivanju afere u INI, te istakao kako sustav funkcionira i da su sve države i institucije reagirale brzo i učinkovito. Dobro je da pravna država funkcionira, institucije sustava i ministarstvo financija i suradnja s pravosudnim tijelima. Najvažnije je da su sredstva u blokadi, čime se osiguralo da bude što manje financijske štete. Banka, kad god prime neku transakciju koja je sumnjiva, o tome obavještavaju Ured za sprječavanje pranja novca i pali se alarm. A to se ne događa slučajno. Grupa ljudi imala namjeru steći veliki profit, o tome se radi, rekao je premijer Plenković. Evo, ako imate nešto za dodat ili reći, općenito prokomentirati na našu današnju temu, je li afera INA naštetila rejtingu HDZ-a, nazovite nas na broj 060-577-577 ili nam pošaljite SMS sa ključnom riječi plavi na 666-555. Evo, da se nadovežemo još na temu, imam još koji zanimljivi članak. Halo, halo, dobar dan, imamo poziv. E, dobar dan, želim. Dobar dan, gospodine, otkud zovete? Pozdrav iz Vukovara. Pozdrav Vukovaru, izvolite. Hrvatski branitelj. Lijepo. Evo, ovako, samo u kratkim crtama da kažem. Onaj gospodin iz Njemačke što je zvao. On nema pojma, ni o INI, ni o HDZ-u. Ni o tom gospodinu branitelju. Da je bio ovdje, zdalo bi. A ova afera INA, to su svi znali. Prije gospodina Plenkovića. Znači, oni koji su tu vidjeli, malo prije ste rekli na uplate kolika je stizala suma novca sumnjivih, jel? Niko na to nije potegao pitanje, nego sad idu po Plenkoviću. Što nije ni malo ljudski. Recimo, ako nas ima u kući primjer 10 osoba i jedna je ukrala, jedna je lopov, zbog čega da bude nas, koliko nas u Hrvatskoj ima HDZ-ovaca, da nas prozivaju lopovima, profiterima ili bilo čime. A što za gospodina Penavu, gdje je on bio dok je došao do ovdje gdje je danas? Bio je u HDZ-u. HDZ-u je kruh jeo do nekega. Sada baš ga vidio, ima dvije plaće, saborsku, ima kao gradonačelnik. Neka ga bude malo sramota. Hvala lijepo, veliki pozdrav. Hvala vama lijepo, gospodine, na javljanju. Ugodan dan. Evo, gospodin je rekao svoje mišljenje. Osvrnuo se na našeg gosta prije koji nas je nazvao iz Njemačke. A evo, vezano na temu, energetski stručnjak Jasmin Kumičević nedopustivim smatra da se mimo sustava državnog nadzora nad trgovinom plinom tako velike količine plina budu prodane u inozemstvo, pri čemu je oštećena INA, kako procjenjuju istražitelji, više od milijardu kuna. Evidentno je iz svega što smo do sada čuli da je cijela afera otkrivena samo zbog toga što su na račun jednog od usumnjičenih, oca ininog direktora za trgovinu plinom Damira Škugora, uplaćena sredstva u stotinama miliona kuna. Da toga nije bilo, pitanje je bili sve skupa uopće bilo otkriveno i kada. To pokazuje da je potreban sustav koji će imati uvida u količine i cijene plina koje se prodaju na tržištu, posebno u sadašnjim okolnostima kada plin nedostaje u gotovo cijeloj Europi, a cijene neprestano rastu.
On ističe kako Hrvatska energetska regulatorna agencija HERA ima više nego dobar uvid u poslovanje distributera i opskrbljivača prirodnim plinom, posebno u kategoriji kućanstava, dok ni to ni druga tijela nemaju previše uvida u količinu i cijene plina koje kupuju i prodaju trgovci na slobodnom tržištu. Inače, distributiri HERA moraju podnositi detaljna godišnja izvješća sa svim stavkama poslovanja, a opskrbljivači čak kvartalna i to s točno navedenim brojem kupaca, prodanim količinama i tarifnim modelima. Halo, halo, imamo poziv, dobar dan. Morate stišati TV i onda će slušati u slušalicu i sve ćete nas čuti. Halo, halo. Evo, neko nam je pobjegao. Halo, jel se čujemo? Neko nam je pobjegao, bio nestrpljiv. Evo, samo kada nazovete, molim vas, samo stišite svoje TV prijemnike, jer inače dobijamo eho i ne čujete ni vi nas, ni mi vas. I samo stišite i slušajte u svoju slušalicu kad nazovete i čućemo se savršeno jasno. Na telefon 060-577-577. Imamo još par minutica, imate vremena za još koji poziv. Vezano uz temu, znači, stali smo da distributeri HERA moraju podnositi detaljna godišnja izvješća sa svim stavkama poslovanja, a opskrbljivači čak kvartalna i to s točnim navedenim brojem kupaca, prodanim količinama i tarifnim modelima koje primjenjuju. Takvog nadzora u trgovini plinom, kaže Umičević, nema ili nije dovoljan. Jasno je da bi HERA i ovdje trebala imati bolji uvid u to tko kome, s kojim količinama i po kojim cijenama prodaje prirodni plin na tržištu. S tim da izvoz domaćeg plina treba privremeno zabraniti, zašto vlada treba naći model i način. Ako sve druge države uvode takva ograničenja, ne vidim zašto to ne bi mogla i Hrvatska. Apsurdno je u ovoj aferi da je ININ plin prodavan po cijeni daleko ispod tržišne, dok istodobno sama INA nije punila svoj dio skladišta podzemnog plina Okoli. Još je apsurdnije da istodobno, zbog nezainteresiranosti zakupaca, HEP preuzeo obavezu punjenja skladišta plinom koje kupuje po tržišnoj cijeni, za što se morao zadužiti za stotine miliona eura, kaže Umičević. Smatra da bi država od INA trebala naplatiti koncesijske naknade u iznosu koji odgovara postotku od tržišne cijene plina. Evo, dragi gledatelji, ako imate još koji komentar, slobodno nam pošaljite SMS ili nas nazovite. Mi smo ovdje još koju minuticu. A evo, mogu vam još pročitati u vezi afere INE povezane sa HDZ-om. Popularnost je manja nego kada su uhićeni članovi vlade. Stranke koje su popravile svoj rejting predvodi Domovinski pokret. Evo, dragi gledatelji, imamo još pola minute. Mislim da to nije dovoljno vremena čak ni za poziv. Pošaljite još koji SMS ako stignete. I slijede socijaldemokrati sa 3,32%, a prve isplate povećanih mirovina očito su se pozitivno odrazile i na HSU, kojeg u rujnu podupire 3,9%. Hvala vam lijepa, dragi gledatelji. Gledali ste još jednu demokraciju. Vidimo se sutra.